Dobro, dragi kolege, poštovani gosti, veliko zadovoljstvo da mogu otvoriti peksto plenarno zasjedanje koordinacije ministara Italija Hrvatska, koja konačno se odvija ponovno uživo na sreću. Dozvolite mi da zahvalim za sav trud uložen prije svega to mu ide kolegi i prijatelju Gordano Grliću Radmanu i kolegama iz obadiju vlada, iz njih uprava koji su ovdje uključeni u stvari potvrđuje kako je to vidjela i kao jedan alat, like. e, znači da možemo podijeliti rezultate koji su postignuti raznim područjima na temelju našeg partnerstva. Isto tako i to potvrđuje ambiciju naše suradnje. Danas krajem radova zajedno s Gordanom Potpisat ćemo sporazom o ograničavanju e, po, naših gospodarskih e, e, ekskluzivnih područja. Zahvaljujući to sporazumu i otvaram novu stranicu naših bilateralnih odnosa i postisanjem tog rezultata potvrđuje koliko je i strukturirana naša sotina između ministarstva naših dvije zemalje, s posebnim zadovoljstvom želim reći da to sada se poklapa sa 30. godišnicom nezavisnosti Republike Hrvatske i uspostavljanju naših diplomatskih bilateralnih odnosa na je krenula Hrvatska prije 30 godina, to je da su postavljati ogromne izmredne u NATO, u Europsku i, i u taj format Midline. Italija se nada da će na tom putu vrlo brzo će se moći obogatiti sa vrlo važnim dodatnim rezultatima kao što je ulazak Hrvatske u Eurozonu, u Schengen i u SSS.

politički dijalog između Italije i Hrvatske je su vrlo intenzivni upravo zbog uloge koje imaju i naše manjine koje imaju zajedničke poglede kada je riječ o važnim temama na međunarodnom planu. Zahvaljujući tom učvršćenom suradnji na bilateralnoj razini mogli smo otvoriti novu važnu stranicu na području suradnje u Sjevernom Jadranju s uključivanjem isto tako rat i slovenije želim se ponovno zahvaliti gordanu za izvrsno e, e, zasjedanje 4. travnja koje smo imali konferenciju u, u zagrebu e, mislimo da je to od ogromne važnosti da bismo se uhvatili u koštac sa svim izazovima koje nam nalaže ovaj povijesni trenutak od pandemije covida, pa sada rat u ukrajini to nam nameće da uložimo dodatni trud u tu koordinaciju i zajednički trud moramo učvrstiti našu suradnju da bismo utjecali na ponovni pokret naših gospodarstva, razvijati sinergije isto tako unutar naših um, nacionalnih planova za oporavak i otpornost i um, tu se mora usredotočiti isto rad um, povjerenstva ministara i prvi je talijansk Hrvatski, Hrvatski biznis forum kojega danas otvaramo upravo će se usredotočiti na te mogućnosti znači da ima tu um, ulogu um, potiska koje može imati privatni sektor kada je riječ o našoj gospodarskoj suradnji i perspektiva našeg partnerstva treba imati i širi dah od onog europskog isto tako sa ministrom Grlićem Radmanom dogovorili smo se isto oko potrebe da se intensificira naša suradnja kada je riječ isto o agendi Europske unije posebno djelimo tu potrebu da se Europska unija proširi na zemlje Zapadnog Balkana i želim se ponovno zahvaliti Hrvatskoj za doprinos koja je dala u tom pravcu za vrijeme pr svojeg predsjedanja Europskoj uniji 2020. Naš zajednički trud je neophodan da bi se zadržala kredibilitet same Europske unije, ali isto da bi taj put, europski put pomogne u definitivnoj stabilizaciji strateškog područja, od strateškog značenja za naše obje zemlje. Želim naglasiti da prioritet je još urgentnim zbog konflikta u Ukrajini. Ta brutalni napad Rusije koja postavlja u pitanje vrijednosti koje svi mi dijelimo i koje su temelj europskog projekta i samo ako stanemo zajedno možemo ponovno prisiliti Rusiju da sjedne oko stola za pregovaračkog stola i da se postigne mir i prekine to nasilje u Europi. Taj kontekst kojeg sam sada opisao, ta suradnja između naše dvije zemlje je u tom smislu još dragocijenija. Zato s velikim interesom očekujem čuti s vaše strane rezultate vaših bilateralnih susreta i daljnjih mogućnosti kompetencija ministarstava koja su ovdje tu nazočna i zahvaljujem se isto već za budući napor i trud koji ćete uložiti u učvršćivanje te suradnje između Italije i Hrvatske. Sada mi je velika čast da mogu dati riječ kolegi i amiku Gordanu. Prijatelju, pardon, Gordanu. Grazie, mille poštovani ministre Di Maio, dragi Luigi Caro Amiko, dragi zamjenici ministara, državni tajnici, drage kolegice, dragi kolege, prije svega želio bih zahvaliti dragom kolegi Di Maio, dragom prijatelju Luđiju na gostoprimstvu i organizaciji ovoga petoga, po redu sastanka koordinacijskog odbora ministara vlada Republike Hrvatske i Italijanske Republike. Uvijek je lijepo biti u dragoj i prijateljskoj nam susjednoj Italiji. Lijepo se osjećamo, dragi Luigi, ovdje. Od jučer već. Pozdravljam i sve nazočne s obje strane i zahvaljujem svima na uloženom trudu i radu u pripremi današnjeg sastanka koji je po meni povijesni vjerujem da su sastanci održani jutros kao i sastanak naših ministara zaduženih za gospodarstvo jučer u trstu gdje bio je bio i ministar gospodarstva da su bili uspješni posebno je zadovoljstvo nakon sastanka u zagrebu u travnju mjesecu koji je djelomično održan i putem, ali ovo je drugo, da, održan putem video veze, ponovno imati sastanak uživo u ovom formatu koji je od izimne vrijednosti za našu suradnju. Želio bih odmah na početku izraziti sučut povodom tragične pogibije i stradanja članova posade u Jadranskom moru prošloga tjedna. U mislima smo posebno s obiteljima stradalih. Ove godine obilježavamo 30 godina međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, 30 godina suverenosti i neovisnosti, ali i 30 ljeta od uspostave bilateralnih odnosa između Hrvatske i Italije 17. siječnja 1992. godine. Naše dvije prijateljske i susjedne zemlje u posljednjih nekoliko godina bilježe uzlet u bilateralnim odnosima. Tako treba i biti. Uvijek postoji prostor za daljnje jačanje suradnje, a mi smo ga spremni iskoristiti. Tako treba i biti. U današnji koordinacijski odbor ministara, danas popodne, održava se po prvi puta i poslovni gospodarski forum čime se dodatno osnažnuje već visoko razvijeno gospodarstvo, gospodarsko partnerstvo naših dviju država. Želio bih naglasiti važnost ugovora, odnosno sporazuma između Republike Hrvatske i Talijanske Republike o razgraničenju isključivih gospodarskih pojaseva koji ćemo danas potpisati. Na prethodnom sastanku Koordinacijskog odbora ministara u Zagrebu krajem 2020. godine suglasili smo se oko potrebe obostranog proglašenja isključivih gospodarskih pojaseva nakon čega smo u nekoliko krugova pregovora usuglasili sadržaj i tekst ugovora kao i zajedničke izjave dviju vlada o resursima Jadranskoga mora. Čestitam svima uključenima u taj složeni proces. Određivanjem granica morskih prostora Hrvatska i Italija moći će ostvarivati vlastita suverena prava u prostoru Jadranskog mora te učvrstiti, ojačati međusobnu suradnju posebno u dijelu bilateralnih odnosa vezanih u zaštitu morskog okoliša održivog korištenja mora i njegovih prirodnih resursa. Hrvatska je svoj isključivi gospodarski pojas proglasila 5. veljače 2021. godine, a nadamo se da će Italija to učiniti u najskorije vrijeme. Ovdje bi se nadovezao i na našu trilateralnu suradnju sa susjednom Slovenijom, koju su u duhu dobrosusjedskih odnosa Italija i Hrvatska pokrenule sa slovenskom stranom. Trilaterala sa Slovenijom za nas je vrlo važan format suradnje. Jedinstven na sredozemlju, na Mediteranu, koja poglavito ima za cilj zaštitu našeg zajedničkog Jadranskog mora, našeg zajedničkog dobra. Uz dogovorena područja povezivosti, plavoga gospodarstva i zaštite okoliša, razvija se i u drugim područjima kao što su unutarnji poslovi i poticanje razvoja vještinja i znanja potrebnih za jačanje učinkovitosti plavoga gospodarstva. Trilaterala je bila jedna od tema našeg današnjeg bilateralnog sastanka budući da je u nizu područja komplementarna s temama o kojima se raspravljalo na današnjem sastanku koordinacijskog odbora ministara uz jadransko more trajnu poveznicu između naših dviju zemalja predstavljaju i naše manjine posvećeni smo radu na zaštiti njihovih prava identiteta jezika kulture i običaja još jednom smo osudili ničim izazvanu brutalnu vojnu agresiju rusije na ukrajinu te smo ponovili punu podršku ukrajini njezinom vodstvu i narodu ukrajina vodstvu i, i narodu ukrajina i dalje treba našu pomoć koju je od početka agresije pružamo pozitivno gledamo na pristupanje Ukrajine, Gruzije i Moldove Europskoj uniji. Pritom, uzimajući u obzir činjenicu da je riječ o zahtjevnom procesu koji iziskuje značajne napore i vrijeme kako bi se zadovoljili visoki standardi koje članstvo u Europskoj uniji podrazumijeva. Također smo razgovarali i o Zapadnom Balkanu i perspektivu zemalja članica Zapadnog Balkana u ostvarivanju europske perspektive. Naravno da za ostvarivanje te perspektivne nužno je ispuniti sve one kriterije i preduvjete koji su ni, nužni za ostvarivanje europske perspektive. Svaka zemlja ima različiti dinamiku svojih odnosa s EU. unijom mi podržavamo što skorije otvorenje pristupnih pregovora s albanijom i sjevernom makedonijom kada smo govorili o srbiji ja sam istaknuo da je za srbiju nužno jasno opredjeljenje za kompatibilnost sa zajedničkom vanjskom i sigurnosnom politikom eu za jasnu osudu ruske agresije na ukrajinu za ispunjavanje svih onih kriterija kada je u pitanju vladavina prava, a, pronalazak nestalih osoba, prestanak sa glorifikacijom ratnih zločina. Kada sam govorio o Kosovi, Kosovu, izrazio sam kolegi di isto hrvatsku snažnu podršku a, vizu liberalizaciji. A, dakle liberalizaciji viznog režima. Crna Sr Gora također je na putu uh, daljnim otvaranju, odnosno zatvaranju određenih poglavlja i izražavamo podršku novoj proeroskoj vladi. Najveći problem je disfunk disfunkcionalnost Bosne i Hercegovine, kojoj želimo isto tako izbore da budu politički da imaju politički integritet ali i legitimi, legitimnost a izrazio sam žaljenje zbog izostanka dogovora oko promjene izbornog zakona koja, kojom bi se jamčila kojom bi se eliminirali svi oni oblici diskriminacije u izbornom procesu kako bi se očuvala politička participacija konstitutivnih naroda i njihova jednakopravnost a u ovom trenutku isto tako hrvatski narod je u najnepovoljnijem položaju s obzirom da je i najmanji narod i e, očekujemo nadu da će hrvati biti u mogućnosti birati svoje predstavnike a ne da im netko drugi bira njihove predstavnike evo ukratko toliko hvala puno dragi luđi i svima vama koji ste me saslušali